Na ovogodišnjem Sarajevo Film Festivalu predpremijerno su prikazane prve dvije epizode serije Kotlina, bosansko-hercegovačkog režisera Danisa Tanovića. Priča prati usamljenog policijskog inspektora kojeg tumači Feđa Štukan, a koji nakon što je pronađeno tijelo u Sarajevskom zemaljskom muzeju zaranja u današnje Sarajevo kako bi pronašao nestali sefardski tekst iz 14. stoljeća. Serija Kotlina zasigurno je obilježila ovogodišnji Sarajevo Film Festival. Feđa Štukan, moj naredni gost kojeg ću pozdraviti na crvenom tepihu. Dobar dan, Feđa. Dobar dan. Dobrodošli u srce Sarajeva. Serija BH Oskarovca Danisa Tanovića, koja prati policijskog inspektora, kojeg vi glumite, već je tema svakog dana ovog Sarajevo Film Festivala. Pa evo, šta vi kažete, kakva je to serija, kako je bilo glumiti tog policijskog inspektora? Pa eto, nemam pojma ja da je to sad, mislim, ne pratim toliko jako festival da baš znam da je to obilježilo festival, ali drago mi je ako jest to tako, da je to tako. Pa mislim da smo, da konačno imamo neki proizvod odavde koji nije samo ha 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 pi hi hi, da možemo napraviti, da pokažemo da znamo napraviti ozbiljnu seriju s ozbiljnom tematikom, problematikom, da znamo to iznijeti, snimiti, napisati, odglumiti, da nismo samo oni koji se krevelje i pokušavaju zasmijavati publiku na sve moguće načine, čega mi je stvarno naš. Previše mi je toga da me smatraju idiotom, poluidiotom koji samo zna za ćevape, rahat, lokum, kafu i nasmijavati publiku. Toga mi je stvarno, da ne kažem, malo se i stidim takvih stvari i više jer stvarno smo pretjerali s tim. Region je od nas otišao jako daleko, mi uvijek tu negdje kaskamo s tim glupiranjima svojim. Uvijek idemo na te najniže neke strasti kod publike. Hvatamo ih na najjeftinije poene moguće, nikako da odigramo nešto, da napravimo nešto ozbiljno, nego je sve na tom nekom nivou audicije od prije 30-40 godina. Tu smo se nekako zakucali, ne mičemo se odatle godinama. Pa da kažem, nevjerovatno mi je drago što smo odskočili malo od toga, konačno. Evo, pa koliko je ova serija uspjela u tome? Pa ja ne znam koliko je uspjela i koliko će uspjeti. To mi je malo nezgodno da ja govorim koji sam dio svega toga. Ne mogu jednostavno ni biti objektivan da o tome govorim objektivno. To je proizvod koji smo mi napravili dajući najviše što smo imali u tom trenutku. Kako će biti prihvaćen, to ćemo tek da vidimo od strane naših kolega. I uopšte mogu da kažem, nije bilo nikakvog patroniziranja, bilo je čisto ko suza. Emocije su bile tu, znači, bez ikakvog foliranja nisam osjetio da mi iko živ folira, da mi nešto, da želi da me podigne, da me popravi. Svi su oduševljeni. Ja jednostavno nisam nikad u životu doživio takve pohvale i takve komentare za neki projekat koji je, za projekat uopšte, ikakav. Jer komentari su takvi da je, znaš, kao da smo gledali najbolji dio ratova zvijezda, otprilike. Nevjerovatne su impresije. Zaista, nisam doživio to, kažem, nikad. A koliko ste se spremali za tu ulogu? Pa, spremao sam se, otprilike moje pripreme traju mjesec i pol dana. To je neki optimum koji mi treba za to i toliko sam imao i toliko. Obično to traje u pozorištu i na filmu i na serijama. Toliko otprilike znate unaprijed da ste dobili neku ulogu pa imate i vremena da se spremate za nju. Ali to nije mjesec i pol dana kao svaki dan radim par sati. To je mjesec i pol dana gdje svaki dan radim gotovo 24 sata. Zapravo svo vrijeme u kojem sam budan ja se posvećujem tome. Ili se posvećujem tome u svojoj glavi, spremajući taj tekst, spremajući lik, više je lik nego tekst. Tekst, naravno, moraš naučiti prvo da bi uopšte mogao da radiš na liku i na bilo čemu drugom. plus sam imao mjesec i pol dana da smršam, da se dovedem u formu 10-12 kila. To mi je bio rok, nisam ni znao da se to može, ali može. A je li to bio najveći izazov? Pa nije da kažem najveći izazov. Nisam još nikad do sad u karijeri imao takav zahtjev da smršam 10 kila za mjesec i pol dana. Ali sam prihvatio to, pošto znam da mogu test, ne znam mogu li test, nisam bio siguran ni da li je fizički moguće izgubiti toliko kila za tako malo vremena. Ali u principu sam rekao da ja to mogu i onda sam to uradio jer znam da mogu, nije sad nuklearna fizika nikakva. Vrlo jednostavno izgubi 10 kila za mjesec i pol dana, a to jedeš jednu salatu dnevno, par voćki po danu, ostalo trčiš i dižeš tegove. I to je to. Znači za mjesec i pol dana vrlo lako možeš izgubiti 10 kila. Ne može lakše od ovog što sam sad rekao, ali za mene to nije ništa ono toliko drastično i toliko teško. Jednostavno, samo sam uveo još ekstremni kardio u treninge i to je to. Koliko je ova uloga bila drugačija od svih koje ste do sada radili? Znaš šta, uloga je svaka drugačija, prvo po tekstu, jer sam tekst ti nameće neke druge karakteristike tog karaktera i ti ga sam mijenjaš, htio ti to ili ne. Mislim, teško bi bilo odigrati isti lik u dva različita projekta. I dešava se, ima ljudi koji to rade. Mislim da je tu onda, znaš, da ljudi ne ulaze toliko duboko u to jednostavno. Ne bave se toliko. Ja nisam neki improvizator i ne vjerujem u to. Sve što radim, naučio sam od stvarno najvećih faca ovog posla na planeti, globalno, ne kod nas ovdje. Ovdje baš i nemam neke autoritete glumačke, već neko vrijeme. Super mi je bio Dragan Nikolić, on mi je baš bio jedan od najboljih. Puno sam naučio i od Bogdana Diklića kad sam radio svoj prvi film Pera Žalice, Gori Vatra. Ali ostalo sam naučio, ne znam, od Gary Oldmana, od Benicija, od Tim Robinsa, od Kingslija, od mase tih ljudi s kojima sam radio, pokupio sam folove od svakoga i na kraju opet sam došao na ono što sam i mislio da gluma jest, a to je zapravo samo rad. Zato kažem, ne volim, ne dopuštam sebi nikakvu improvizaciju u kadru, jer jednostavno ne želim da i jedan moj kadar zavisi od mog trenutnog raspoloženja. Ja moram da spremim tu ulogu kad se kamera upali, da to donesem kako sam zamislio i to je to. A to ne trpi baš improvizaciju neku. To je čisti rad, trud, zaista ogroman rad i to je to. Ne kažem da je to neki teški rad, naprotiv, to je divan rad, lagan rad, ali rad, opet moraš u tome biti 24 sata. A ja volim da radim taj posao, to je psihologija, psihijatrija. Mislim, zanimljivo je toliko da uvijek ima šta da radiš, nema nekog praznog hoda, uvijek si u materijalu. BH Telekom je kroz projekat Content Lab, snimajući tu seriju, pokazao da Bosna i Hercegovina može snimati dobre, ozbiljne serije i zapravo pokazali su da naši, publika u Bosni i Hercegovini traži te serije i želi te serije. Nije jednostavno, ja mislim, do sad uopšte nismo nikad publici ni ponudili bilo šta drugo osim ovoga o čem smo pričali na početku. Mi ćemo vidjeti. Jednostavno, ljudi ovdje kažu, pa znaš, ljudi traže ovdje lagane stvari, komedije lagane, svima je do smijeha, daj malo da se razonodimo, daj malo da se smijemo. Mi samo to i radimo, mi ne radimo ništa drugo. Mi od svega pravimo šprdačinu neku i smijuriju i nikakvim ozbiljnim stvarima se mi ne bavimo. Tako da, eto, ne znam, drago mi je što je prvo što mi sada nudimo ozbiljan proizvod, pa ćemo sad tek da vidimo da li ljudi traže to, jer mi nismo dali ljudima da traže bilo šta, mi smo im samo nudili te gluposti i te površne neke provale. I to je to što smo mi imali da ponudimo, to smo im i prodavali, sad ljudi ne znaju da mi imamo i druge stvari. Sad ćemo da vidimo šta ljudi traže, da li uopšte im se to sviđa, a sviđa im se, u regionu se čitavom prave baš takve serije, jer ljudima se naravno sviđaju, da nije sve tako površno i sad imamo priliku, što je najbolja stvar od svega, BH Telekom je to prepoznao, to je ulazak u jednu, ono ja kažem, u renesansu ovog posla, zaista prvi put u zadnjih 30 godina da se ima prilika da glumci rade, da režiseri rade, pisci, tehničari, svi na filmu i svi oko filma da rade svoj posao. Ovo je prva prilika i sad mislim da će potrajat i mislim da stvarno ulazimo u jedno novo poglavlje koje svima nama će baš donijeti sve najbolje što ide uz ovaj posao. Mislim da sam u pravu, do sad nikad nisam imao takav feeling, sad mislim da imam. Sad imam šta će se sad napraviti, što je najbolje od svega toga, mi sad imamo priliku ne samo da igramo, glumimo, zarađujemo, nego imamo priliku da edukujemo. To je malo važnije od svega ovoga. A to nismo mogli bez novca uloženog u to. Sad možemo da edukujemo publiku, da od njih, da stvaramo publiku kojoj će se sviđati trileri, kriminalističke serije, ne samo površna gluma i površne priče, nego obrazovat ćemo publiku. Možemo da ih obrazujemo u bilo kojem pravcu, samo da dobijemo gledanost. To je vrijedno, to je najvrednije zapravo od svega. Dok ste snimali seriju, koliko ste imali vremena da letite, pišete i radite sve ono što smo navikli od vas? Je li bilo prezahtjevno? Kad radim neki projekat, kad prihvatim, onda izbjegavam da radim ove ekstremne sportove, pa dobranstvo i to ne radim nikad, jer jedno mi se desilo da imao sam snimanje u Hrvatskoj, kino Lika kod Alibora Matanića, treba da igram fudbalera, nekog Ž lige neke, i dan prije napravim let sa paraglajderom i padnem i slomim ruku i dođem na set sa slomljenom rukom u gipsu. I Matanić kaže, mislim da imam vremena, ja bi te zamijenio, ali si me doveo pred svršen čin, nemam koga drugog da uzmem, zato moraš igrati. Ali stvarno je glupo rizikovati tako i dovoditi čitav projekat u pitanje, mislim zbog par sati uživancije moje lične. Tako da izbjegavam da se bavim ekstrem sportovima. Dobro, vozim motor, ali to mi je više kao prevozno sredstvo. Ni žirokopter nije problem, jer i on je sigurniji čak od motora, puno sigurniji i od auta i od motora. Tako da uglavnom izbjegavam Kotlinu smo snimali zimi, a zimi slabo letim svakako, pa nisam letio, ali vjerovatno bi letio da smo snimali ljeti u periodu kad ne snimamo. Hvala vam mnogo za ovaj razgovor. Hvala vam.